kao prvo, mislim da uprava, naravno, bolnica treba se time baviti, odnosno nova ravnateljica, a ono što znam je da još uvijek traje unutarnji nadzor koji je pokrenut i prije nego što je došlo do zdravstvene inspekcije, pa oko toga je već istupala ravnateljica konkretno vezano za liječnicu koju spominjete, tako da vjerujem da će se prvo, znači, čekati da se interni isto tako nadzor završi i nakon toga će se postupati kako bi se spriječilo da se slične greške, ajmo tako reći, ponavljaju u budućnosti.